Да,
Mi smo omeđile. Pisat ćemo se, mi pa ćemo se istratiti. Helena, si to odložiti? Ja neću me Maljkoviću. A Helena, znaš što sam napravila u Splitu? Stvarno, 200 ljudi je bilo na promociji. Drage gošće, ja vam najprije želim srdačnu dobrodošlicu na ovaj naš večerašnji program, možemo reći književni razgovor, pod nazivom Žena pisac u suvremenoj hrvatskoj književnosti. U ovom prostoru u kojem se nalazimo, vidite da smo okruženi knjigama. Napisali su ih razni autori. Koliko je među njima žena pisaca? Danas rekli bi puno. No je li od uvijek bilo tako? Znamo da nije. Znamo da čak niti ići u školu i biti pismen nije bilo najneophodnije što je žensko dijete moralo postići. A isto tako znamo da su književnice pisale pod pseudonimom, odnosno pod muškim imenom. Jer biti književnik nije bilo žensko zanimanje. Jedna od knjiga koja se nalazi na ovoj polici, napisala ju je Virginia Woolf. Nedavno sam ju slučajno pročitala, nisam ne očekivala da ćemo imati ovakav razgovor večeras. Napisana je negdje pred Drugi svjetski rat i iste
knjige zapamtila sam jednu rečenicu koju je ona tako ironično napisala opisujući u stvari i vrijeme u kojem je ona živjela. Kaže, sve dok žena misli na muškarca, smije misliti. A sve dok piše ljubavna pisma, smije pisati. To je znači bilo negdje uoči Drugog svjetskog rata. Nije to tako davno bilo. Mi danas ovdje govorimo o modernoj hrvatskoj književnosti. Znači o našim autorima, našim autoricama. I ja vjerujem da možemo razgovarati ovdje i o različitim temama, između ostalih o povijesti ženskog rukopisa u modernoj hrvatskoj književnosti, o tome postoji li uopće ženski način pisanja, jesu li neke teme ili stil pisanja ženski, kopiraju li recimo naše hrvatske moderne književnice svoje starije muške prethodnike, zatim je li danas možda moderna hrvatska književnost čak i zanemarila ove ženske muške odnose i odnosno razlike i stvorila neki takozvani treći pol. Htjela bih još samo reći možda parafrazu na jednu rečenicu koju je Martin Luther rekao, da kad bi čovjek stvorio jedan svijet da bi mu trebalo pokloniti carstvo. A možemo parafrizirati pa reći, kad bi čovjek napisao makar jednu pjesmu, da bi zaslužio carstvo. Makar ovo duhovno carstvo u kojem bi, vjerujem, bili bogatiji, kao što ste i svi vi koji ste večeras ovdje došli. I ja se nadam da ćete se večeras ugodno osjećati u našem prostoru i to toliko ugodno da ćete opet poželjeti doći na jedan ovakav sličan susret. A sad bih zamolila predsjednicu Matice Hrvatske da nastavi program. U ime Matice Hrvatske, dakle organizatora zajedno sa Gradskom knjižnicom u Slatini, ja vas sve lijepo pozdravljam. Pozdravljam naše drage gošće koje su ovdje večeras s nama. Izgleda da smo i mi upriličili neko slatinsko proljeće, jer danas je i prvi dan proljeća, 21. bar tako se uzima, i Goranovo proljeće. I na početku možemo se upitati zašto baš ovdje u Slatini ovaj kolokvij. Mi smo 95. izdali u Maloj slatinskoj biblioteci jednu malu knjižicu, zaista skromnu, koja nosi naslov Kuda idu Vavrovi. To je jedan tip isto autobiografske ili bar nešto slično proze. Nekako smo osjetili da je to nešto što bi moglo interesirati i druge u Slatini, gospođe Vrpljani, tako smo zapravo krenuli prema ovoj temi koja je danas ovdje u jednoj, rekli bismo, jednom elitnom sastavu bit će razmatrana, o njoj razgovarano. S nama je gospođa Julijana Matanović, docentica na katedri na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, na katedri za kroatistiku, pisac, književni kritičar, književni povjesničari, bilo bi gospođa Helena Sablić, književni kritičar ili književna kritičarka, možemo to sad i u ženskom rodu, i povjesničarka, bavi se ovom našom temom i drago nam je što je ovdje, priprema nakon magisterija priprema upravo doktorat kod Andreje Zlatar, koliko sam informiran, upravo na ovu temu. Dakle, nekako smo prva liga večeras. Gospođa Slavica Tomčić, ne čovjek koji nije od struke, kao što malo ću ukrasti jednu sintagmu Julijani, jer toliko dobro piše da možda je o struke, možda mi ni ne znamo, možda je to negdje sve skupa izučeno i zanatski izvrsno. Evo, s nama je ovdje, pa ćemo je večeras pozdraviti također. Naša gospođa Maja Vrkljan, autorica knjige Ljubavi gdje si, ili kako bi ona sama u knjizi rekla, i život piše zaista romane, samo ponekad izgleda i nevjerojatne. Evo, lijepo ćemo je pozdraviti, kako se nešto počelo.
još jedna naša Slavica, istina nije rođena u Slatini, ali i ne živi sada u Slatini, nego u Osijeku, ali mislim najljepši dio života je bila s nama ovdje, naša medicinska sestra i sada u ulozi pjesnikinje za koju se također ne bi nikako moglo reći da joj nije struka ili da je možda amater. Možda se amaterski bavi, ali ne bismo rekli o pjesniku amateru. Ja bih molila gospođu Helenu. Mi ćemo večeras onako bez titula, osjećat ćemo se lijepo, krasno, za ovaj uvodni dio. Hvala vam. Sve vas lijepo pozdravljam i jako mi je drago što ipak na temu žena pisac u suvremenoj hrvatskoj književnosti imamo i dosta muških slušatelja, tako da vjerujem da će ovo što ćemo reći večeras, nećemo reći same sebi kao što obično kažemo, nego će biti i oni drugi u ovom slučaju koji bi možda o tim našim ženskim temama trebali malo više čuti, malo više znati. Dakle, kada se početkom 21. stoljeća pojavi dnevnik koji je napisan krajem 19. stoljeća, a slučajno je autorica toga dnevnika, dakle žena, Dragojla Jarnević, onda se pitamo o čemu se radi i što se je dogodilo. Zašto je jedan dnevnik trebao čekati toliko dugo da bi se pojavilo? I onda ako malo uzmemo književne povijesti, dobijamo informaciju kako je taj dnevnik napisan krajem 19. stoljeća, kako je Dragojla Jarnević bila poznata ilirska pjesnikinja, kako je ona bila također aktivistica ilirskog preporoda, kako je bila intimna prijateljica i sa Draškovićem i sa Gajem i kako je dakle bavila se nacionalnim poslom, političkim poslom, društvenim poslom, kako je bila odgajateljica i kako je bila nastavnica. I onda se pitamo gdje je tu bio problem, zašto jedna dakle ženska autorica nije mogla objaviti ono što je napisala u vremenu kada je to napisala. Postoje dva razloga. Prvi razlog je taj što je sama autorica rekla, ovo što pišem, pišem za publiku, ali molim da se tek nakon 10 godina od moje smrti to isto publici pruži na čitanje. Drugi razlog je vjerojatno bio u jednom muškom čitatelju. Muški čitatelj se zvao Ivan Filipović, koji kada je nakon 10 godina pročitao što je napisala Dragojla Jarnević, rekla je ovo je strašno, ovo je čista pornografija i mi to ne možemo objaviti. Naša djeca, naša mladež i naši čitatelji ne mogu čitati kako jedna žena misli o muškim temama, što ona misli o politici, što misli o povijesti, što ta ista žena misli o svojoj spolnosti, o svom moralu, o svom identitetu. To se ne može objaviti i mislim da to još uvijek mora odležati i čekati neka bolja vremena. Čekala se, bolja vremena nisu dolazila, već su se pojavila negdje 1953. godine, kada se pojavio izbor iz toga dnevnika Život jedne žene, muški prireditelj, ponovo imamo cenzuriran tekst. Čekamo ponovo 50 godina, dobijamo konačno pravi dnevnik Dragojle Jarnević, preko 2000 stranica, intimne priče u koje se razobličuje život jedne žene koji je priredila i pogovorom popratila Irena Lukšić, koja je prepoznala da upravo na taj način pisati iskreno, provokativno, potpuno razotkriveno i razobličeno može jedino žena. Ovaj jedan uvod je poslužio kao jedan, mogla bih reći, poligon u koji zaista možemo utisnuti sve ove autorice koje danas kanimo, o kojima danas kanimo nešto više reći, posebno Julijanu Matanović, Slavicu Tomčić, Mariju Vrkljan i Slavicu Bulić. Dakle, četiri ženska imena koja su zasigurno krajem 90-ih i početkom ovoga našega, dakle 21. stoljeća, ostavile traga u hrvatskoj suvremenoj književnosti. Kako ovaj korak, odnosno iskorak od Dragojle Jarnević pa do suvremenih ženskih autorica ne bi bio baš tako golem, reći je da krajem 1980. godine unutar hrvatske književnosti dolazi do sve više i više
do, dakle, jednog zaleta ženskih autorica koje se više i više pišu upravo o nekim svakodnevnim temama koje ih opsjedaju, koje ih muče, pišu o temama kroz koje prepoznaju svoj identitet, pišu o temama s kojima su se suočile, bilo da su to teme bolesti, pa je bolest bila ta koja je bila povodom da Slavenka Drakulić napiše Holograme straha i kaže: prvi put sam tada osjetila pravi strah i prvi put sam tada shvatila što znači imati i ne imati vlastito tijelo i kako se prema tome tijelu može odnositi. Isto tako, ovdje je i Irena Vrkljan koja će pokušati spoznati samu sebe, dakle osobu koja je živjela na jednoj društvenoj margini, na egzistencijalnoj margini, na margini muškoga svijeta, samim tim što je bila žena. Pokušala je to učiniti u svojoj knjizi Svila škare, odnosno u biografiji pjesnikinje Marine Cvetajeve, dakle u romanu Marina ili o biografiji. Pojavljuje se Dubravka Ugrešić koja svojim prozama pokušava učiniti nešto drugo. Ona pokušava naglasiti: ne, ja nisam slaba žena, ja sam naprosto žena koja može priznati i preuzeti odgovornost nad svojim svakodnevljem. Ja sam žena koja drži dijetu, koja nosi viklere, koja se brine o kanarincu i kaktusu, ali sam ja isto žena koja zna literaturu, koja zna kako treba čitati, kako treba misliti. Ja znam parodirati vaše muške tekstove i ja znam što se od mene ne očekuje. E, upravo to što se od mene ne očekuje, dakle da budem osoba koja mogu vam pružiti neku drugu dimenziju stvarnosti, ja ću zbog toga pisati. I to što je učinila Dubravka Ugrešić, objavila je u svojim kratkim pričama u zbirci Život je bajka. To je bilo krajem 80. godina. Naravno, pojavio se, muški čitatelji su pitali: što sad zapravo hoće te žene? Dakle, poput Igora Mandića, koji je tako naslovio i svoju knjigu, što se te žene hoće, zašto one pišu i odakle im pravo uopće, naravno, da na taj način upozoravaju na vlastitu spolnost, vlastito mjesto, kada dobro znamo gdje im je mjesto. Osim što im je mjesto u kuhinji, mjesto im je uz svoju djecu, a sigurno im nije mjesto u literaturi. No, međutim, dogodila se 90. godina. U 90. godini, osim što se dogodio rat i osim što je rat osvijestio prvo lice jednine i kako bi to rekla Julijana Matanović, ali u tekstu koje je potpisala kao književna znanstvenica i književna teoretičarka, kada je rekla: kada sam vidjela rat svojim očima, shvatila sam da moram preuzeti odgovornost i pisati u prvome licu, jer jedino tako mogu reći ono stvarno što sam vidjela, što sam doživjela, što me muči i što mislim. Dakle, tom rečenicom mi se čini da se upravo otvara paradigma i autobiografskog žanra i žena unutar hrvatske književnosti, ne samo žena kao proznih autorica, nego žena i kao poetskih autorica. Jer kada ste vidjeli i spoznali vlastitu slabost pred, i vlastiti strah pred smrću, kada ste vidjeli ono što se događalo na vašem pragu, onda je zaista bilo i tim ženama potpuno svejedno jesu li one žene ili su majke ili su nešto sasvim drugo ili nešto sasvim osobno. Bilo je jedino bitno pokušati očuvati vlastiti identitet kroz tekst. Većina autorica koje sam već spomenula i ovima kojima ću nešto više reći pokazala je da jedini pravi svoj lik, jedinu pravu dimenziju stvarnosti dobija kroz tekst. Jer Marina Cvetajeva bi rekla i kaže: najviše volim biti u pregači. Zašto? Zato što na toj pregači imam jedan veliki džep, a u tom džepu je moja bilježnica. A sve što mislim je u toj bilježnici, jer bilježnica sam ja. Sve što misli Slavica Tomčić, Julijana Matanović, Marija Vrkljan i Slavica Bolić je u njihovim knjigama. I zbog toga su njihove knjige iskrene, potresne. Zbog toga je veći dio kritičara prepoznao da publika se često, posebno ukoliko postoji ilustrativni dio koji čita glumac ili netko tko je izabrao neki ulomak iz knjige, zašto publika vrlo često vadi svoje rupčiće, zašto ta ista publika pronalazi svoje skrivene intimne tajne o kojima nikada nije govorila. Zašto ta ista publika prepoznaje u njihovim knjigama
obiteljske nelagode, zašto prepoznaje one tabu teme o kojima ne treba pričati u ovom muškome svijetu. I ta ista publika prepoznaje i mogu reći prihvaća upravo takav jedan način komunikacije. Otvoren, iskren, topal i emotivan. To su osnovne karakteristike o kojima su pisale naše i večerašnje autorice. No međutim, sad se može postaviti također jedno pitanje. Što su zapravo htjele te žene? I što su one krajem 90. godina i što danas znači njihova proza? Je li ta njihova proza znak slabosti? Je li ta njihova proza znak jednostavno da li one tim načinom žele upozoriti da same postoje ili je ta njihova proza znak nečeg sasvim drugoga? Ja mislim da je ta njihova proza ipak znak jednoga znatno prostora kojim se više i više dobija onu dimenziju koju mi često volimo nazvati dimenziju civilnog društva, dimenziju demokratskih promjena, dimenzije prava na govor, dimenzije prava na odgovornost. Mislim da ova posljednja dimenzija prava na odgovornost jest ona dimenzija koja također je vezna nit između ovih knjiga. Jer upravo onim što su napisale, što je dakle napisala Ivana Matanović, ne toliko u bilješci o piscu, nego u svojoj prvoj prozi, da što sam vam lagala, što je napisala Slavica Tomčić, dakle mogu reći dvije autorice kojima je prvo lice primarno lice. Dakle, one su tim svojim razobličenjem, razotkrivanjem pokazale da nisu slabi subjekt, nego dapače da su jedan jak, samoostvaren subjekt koji ženski, koji može preuzeti odgovornost, koje ne prave kompromise, koje kompromise ne prave niti sa sobom, niti sa svojim čitateljima, koje kažu to se dogodilo meni, ja sam imala teško djetinjstvo, ja svoga tetka nisam zvala oče, ja nisam imala iskrenog prijatelja ili nisam imala dovoljno topline u obitelji. Ako to kaže jedna na pod navodnicima slaba žena, onda vjerojatno su to riječi koje mnogi jake osobe ne mogu izgovoriti. Zbog toga su njihove knjige, knjige bez kompromisa, knjige s puno topline, knjige s puno odgovornosti i knjige koje će vjerojatno otvoriti prostor i drugim ženskim autoricama koje će u budućoj koncepciji hrvatske književnosti znatno jače ostaviti trag nego što je to bio do sada. Dakle, kako bi sada priču nekako zaokružila barem ovu uvodnu i predala ovu jednu govorničku palicu Julijani Matanović, reći ću dakle da osim autorica 80-ih, osim autorica ovdje, pojavilo se u 90-im zaista niz ženskih žena koje pišu, a koje ne pišu samo o temama koje su direktno usmjerene na žensko prvo lice. Tu su bile žene koje su bile na prvoj liniji bojišnice, pa poput Nade Prkačin same su završile u Minskome polju, a nisu poslale kao što bi to učinio Nedjeljko Fabrio, grofa Vronskog, u to isto Minsko polje. Tu su bile žene koje su rat vidjele svojim očima i koje su svoje traume, bilo kao majke, bilo kao prognanice, također upisivale. Tu se pojavila Alemka Mirković, koja je vukovarsku tragediju vidjela i osjetila na vlastitoj koži. Pojavila se Slavica Stojan, koja je u knjizi Priča po Pavlu svoja iskustva iz prognaništva, njeno mjesto življenja je Dubrovnik i kada su počeli napadi na Dubrovnik, ona se morala sa svojom djecom skloniti. Ona je također ta iskustva pisala. Dakle, tu, ne samo što su pisale svoje iskustva, nego su problematizirale prostor zbog i uvjete zbog kojih su otišle. One su pokušale se odrediti prema zbilji koja im je nametnula takvu jednu drugu poziciju i mislim zaista da ono što su naše žene i hrvatske književnice učinile unutar 90. godina da zaista korespondira sa jednim širim kontekstom gdje jako dobro znamo da žene također mogu bez problema izaći petkom navečer van bez svojih pripadnika suprotnog, bez svojih dakle supružnika ili nekih drugih.
Hvala Helena. Ovo ne snima. Kako je govornička palica dana meni, ja ću započeti tako da što prije ispustim daljne sudionici razgovora. Ove su profesorske manire, pa kada sam negdje prije 48 sati, da prošli sad ovaj ponedjeljak, srela profesora Viktora Žmegača pred ulazom u Vjesnik gdje smo žirirali oko Goranove nagrade. Ja sam ga pitala nakon što sam ga pozdravila: profesore, ste vi stvarno kad ste bili mali pali na glavu iz vagona? On je meni rekao: Julijana, otkud vam to, jesam, pao sam. A ja sam mu rekla: ma čitam jednu knjigu jedne Slatičanke Marije Vrkljan i tamo piše da je sin liječnika, sin liječnika koji je izliječio malu Helenu od Šarlaha, mali Viktor, ušao u vagon u kojem je bila i ona i iz tog vagona pao na glavu. Profesor Žmegač mi je onda rekao: molim vas, donesite mi tu knjigu. Ja ću vjerojatno, i tu je sad bitna ta rečenica, ja ću vjerojatno u toj knjizi prepoznati još nekoga od Slatičana. Znači da ta riječ, ja ću još nekoga prepoznati, jeste jedna od vrlo bitnih riječi zbog kojeg mi uopće autobiografiju kao autobiografiju i čitamo. Kada su me pitali je li mi knjiga, sam tekst, roman gospođe Vrkljan bio mučan, ja sam rekla nije. Ne zbog toga što i sama pišem nešto što je neljubavni roman, nešto što je mučna ljubavna priča, nego zbog toga što sam ja tu knjigu doživjela kao knjižani tekst. Dakle, ja nisam imala tu sreću ili nesreću da na nekim mjestima gospođe Vrkljan upisujem komadiće nekakvih dodatnih znanja, nego sam gledala funkcionira li to kao tekst i koliko to jeste emocionalno knjižani tekst, a ne tekst koji otkriva nju samu ili nekoga drugoga. Ali da to prepoznavanje kao ključna riječ nije ipak samo pravo na govor žena, jučer sam prelistala jedan roman jednog Hrvata iz Bosne, hrvatskog i bosanskog pisca Irfana Horozovića, jedan roman koji je naslovljen Imotski kadija i koji uvodno kaže prepoznavanje. Prepoznavanje je ona ključna riječ u cijeloj književnosti. Dakle, u trenutku kad prepoznamo gorčinu vlastitog tijela, vlastitih emocija, krenemo u pisanje. A uspjeh tog teksta, tog Imotskog kadije, ovisi u onom trenutku kad ćemo mi to prepoznavanje posvetiti vlastite koži. I u tom sudaru prepoznavanja, dakle vlastite gorčine samog autora i vlastite gorčine samog čitatelja, ovisi uspjeh ili neuspjeh samog knjižnog teksta. Istaknuto je dakle i to prvo lice, najčešće lice u kojem govore žene, ali to prvo lice, dakako, ponovno nije naš pravo, samo naše, jer postoji u Prokletoj avli, ako se sjećate teksta Ive Andrića, postoji ono, ono mjesto, jedan paragraf, kad on kaže ta riječ teška, ja, kako prokleto zvuči i koja nas otkriva više nego što mi to uopće hoćemo. Ali ipak bez tog ja i bez tog prepoznavanja, bilo kod muškaraca, bilo kod žena, ne može biti autobiografije. Helena je puno govorila o tome, meni jako drago što je počela upravo sa dnevnikom Dragole Jarnević, jer to je stalno mjesto kada se govori o ženskoj književnosti, stalno mjesto i u njenoj rečenici riječi koje je Helena istaknula, a to je riječ čekanje. Dakle, kod nas žena postoji više ladica, čekaj to u ladici dok budem spremna da to neko uhvati kao što je gospođa Danica, pa onda ipak to potjerala da se to pojavi, i čekanje da se te žene u povijesti hrvatske književnosti otkriju. Ako samo ne spomenemo, ne zadržimo se na imenu Dragole Jarnević, koja je, kao što je Helena rekla, doista promijenila sliku hrvatske književnosti 19. stoljeća potpuno sada i sve naše povijesti hrvatske književnosti vezane uz Ilirski preporod trebali bi biti sad nakon njezina dnevnika ponovo napisane, onda se možemo sjetiti još jednog primjera koji je isto tako slavoničan, a to je primjer možda Mare Švel-Gamišek, koja je 42. godine objavljenu krasnu knjigu Portreti nepoznatih žena. Tu knjigu je itekako lijepo spomenuti upravo nekakvom mjestu što bi Zagrepčani pokrilo terminom provincije. Dakle, riječ je o knjizi u kojoj su sadržano 14 priča. 7 priča vezano je uz žene koje žive, odrastaju, zaljubljuju se, umiru na selima i 7 žena koje to isto čine u gradu. Njihove patnje, njihove ljubavi, njihove preljubi, njihove mučnine jednake su neovisno gledaju oni kroz šokačke naše šalugatre ili oni zure, ne znam, na ulicu prepunu tramvaja i automobila. Dakle, ali ta knjiga u povijesti hrvatske književnosti do sada nije bila prisutna, sve do pojave, ne znam, povijesti književnosti profesora Jelčića. E sad se postavlja pitanje, hoćemo li mi govoriti iz ovog ženskog aspekta pa reći zato što nije bila žena, zato što je bila žena, ili ćemo reći zbog toga što je knjiga objavljena 42. godine,
kada stilistička matrica hrvatske književnosti više nije pisana u duhu priča kao što su priče Josipa Kozarca i Joze Ivakića ili Ive Kozarca. Dakle, nisu više jednostavno, idemo ženski reći, u modi priče kakve su bile kraja 19. i početka 20. stoljeća, a priče Mare Švel-Gamišek takve jesu. Ti si spomenula mnogo autorica vezanih uz autobiografiju, ali kada je uvodno otvaran ovaj naš kolokvi, onda je spomenuto da su žene vrlo često, koliko se sjećam, pisale pod pseudonimom. Jedna od dobrih autorica koju mi više puno znamo kao autoricu pseudopovijesnih, trivialno-povijesnih romana, Marija Jugović-Zagorka najbolji primjer upravo takve autorice i meni je uvijek žao što hrvatske feministice Mariju Jugović-Zagorku ne koriste češće kao primjer žene koja je sve mogla, a koja je upravo zbog svoje neljepe ženstvenosti bila žena koja je bila dovedena na marginu. Znate, Marija Jugović-Zagorka ima jedan predivan tekst, tekst koji manje čitamo nego što čitamo njezine romane. Mi ćemo njezine romane čitati zato i stavili smo ju u lektiru zato da djecu naučimo kako se piše dobra i zanimljiva priča. Dakle, čitat ćemo Kneginju Petrinske ulice, čitat ćemo Pčilo Trešćaka, a Kamen na cesti 35. da kako da se neće naći na popisu naše lektire ako dođemo u knjižnicu i posuđujemo Mariju Jugović-Zagorku. A zašto je ona napisala upravo Kamen na cesti te godine i zašto je pisala u trećem licu, a profesor Stango Lasić kad 86. godine piše njezinu biografiju, što čini, uzima Kamen na cesti da bi iz Kamena na cesti napisao i detektirao mjesto rođenja, vrijeme rođenja, njezino ime i njezino prezime. Zašto? Uvijek se ti tekstovi pišu negdje, ma ne u inat. U tom momentu ja ću tebi istrčati pričom. Ili pričom svojima bližnjima, ili pričom svojim kolegama. Što je Zagorka radila? Morala je prikazati mučnu svoju životnu priču da bi jednostavno ti muškarci, kao što je bio Đalski ili netko drugi, jednostavno je dali pravo uopće na pisanje. Kad Đalskinja dolazi u redakciju Obzor, što je kaže? Ma to je literatura za govedarice i literatura kakvu ne bi čitali ni moji kmetovi. I meni je danas drago što djecu ne učimo to što Đalski govori o Zagorki, nego da učimo lijepim stvarima, što je pisala Zagorka i što je pisao Đalski. Dakle, autobiografija se može onda pisati dakle, u trećem licu i rekla sam da Zagorka je pisala pod pseudonimom, ona je koliko se sad sjećam, nisam Zagorku planirala spomenuti, ali vi ste me na to nagovorili, ona je dramatizaciju Šenojne kletve napisala pod muškim imenom i prezimenom, kad je dobila nagradu, kad je odlučeno u HNK Zagrebu da se to stavlja na scenu, što su učinili kad su skužili da je Zagorka, kad je ime otkriveno, onda su lijepo je uzeli nagradu i ta dramatizacija nikada nije ni postavljena. Dakle, riječ je ipak bilo o nekakvoj ženi u kojoj bi smo morali mi, bar povjesničar, je iskoristiti da pokažemo nekakva stalne boljke hrvatske književnosti. To da mi nikada nemamo toleranciju prema temeljnim književnim vrstama, dakle da nismo imali toleranciju da su postoje i muškarci i žene i trivialna književnost i visoka književnost i da se konačno priznamo i na primjeru Zagorke ne samo žene, nego i muškarci vrlo često, ako imaju još dodatno zanimanje, uvijek će istaknuti ono drugo, a za taj će da su pisci. Pogledajte i napravite anketu na zagrebačkim ulicama pa pitajte ljude tko je Ivan Aralica. Prije će svi reći da je potpredsjednik županijskog doma nego što će reći da je hrvatski pisac. Danas će on reći da je hrvatski pisac, prije godinu dana da ga to pitam je bili rekao da je hrvatski pisac ili da je potpredsjednik županijskog doma. Dakle, postoji boljka, Zagorka je govorila ja sam novinarka, nikada ni sama nije rekla da je književnica. Dakle, a i mislimo da nas mjesto na knjižnom Parnasu dočeka onda kada ga zaslužimo u politici ili nekakvom drugom obliku djelatnosti. E sad, Helena je spomenula 90. godine. 90. godine su vrlo bitne, kaže se prošlog stoljeća, vrlo bitne za autobiografiju kao takvu. Istaknula si upravo ovu ratnu zbilju. Dakle, ratna zbilja, neovisno jesu li žene ili muškarci u pitanju otvara problem autobiografije ponovno. Zašto autobiografije? Zbog toga što je zbilja vrlo krhka, što mi moramo govoriti o vlastitom životu, zbog toga što zbilju moramo pisati u književni tekst. Zašto? Zbog toga što nam je iskustvo potvrdilo da će priča koju će neki drugi službeno pričati nekim drugima će imati nekakvu drugu varijantu, a ne ono što si ti rekla da kako smo mi vidjeli vlastitim očima. I sad s jedne strane pišu se autobiografije, pa mi ovako tri smo ovdje koje pišemo autobiografije, i s druge strane se iskopavaju autobiografije koje su davno već napisane. Mi Osjećani imamo odličan primjer Virume Vukelić, koja je tu autobiografiju pisala 54. na 55. Ona je prevedena i objavljena tek 94. I zašto tu knjigu spominjem? Zbog toga što su te knjige, poput knjige gospođe Marije, knjige koje uvodno objašnjavaju zašto se uopće autobiografija piše. Vilma Vukelić sama kaže, ja pišem autobiografiju zbog toga da mojim unucima ostavim
i ponudim na pamćenje i ostavim tragove o prošlosti, tragove dakle o svoje vlastite obitelji. Kojim unucima? Onima koji ne razumiju jezik kojim je baka pisala. Baka je pisala njemačkim, a unuci njemački ne znaju. I sad idu tragovi prošlosti, ide središnja priča. Dakle, vraćam se na ovu rečenicu koju je profesor Viktor Žmegaš rekao, da prepoznam nekog iz grada u kojem sam i sam odrastao. Vilma Vukelić piše o sebi, piše o svojoj baki, o svom djedu, o svoj mami, o tati, ali u isto vrijeme govori u kojoj ulici stanovala, kad je se provozala prvim tramvajem, kad je taj prvi tramvaj uopće u Osijeku krenuo, kako se zvala djevojčica iz susjedstva, ali kaže što je njezina majka radila, da je bila pralja i za koliko forinti je to činila. Dakle, mi dobijemo s jedne strane povijest vlastite obitelji, ali dobivamo i povijest civilizacije, povijest jednog grada, dakle nešto gdje ćemo se mi ostali moći upisivati. Dakle, na kraju imate, što je vrlo zgodno u toj knjizi, imate pogovor koji piše unuk same Vilme Vukelić i prizna nama svima i samoj baki koje više nema koliko je ta knjiga njezina bila bitna. Ja ću vas možda podsjetiti samo još na knjigu Višnja Stahulja koja je upravo naslovljena sjećanja i koja je 96. godine kao gotovo čista memoristika dobiva nagradu Đalski za najbolju proznu knjigu, znači za fikciju. I što se činimo? Imamo čistu autobiografiju. Ako autobiografiju shvatimo u onom krutom smislu, onda autobiografija je priča o životu, znači ne smiješ ništa slagat. A kažeš autobiografska priča, a priča je već sama fikcija, autobiografija je zbilja, jedno drugo poništava. Taj termin je vrlo onda slab i vrlo neprimjenjiv. Višnja Stahuljak čak donosi fotografije, dokument svojih bližnjih, donosi njihove biografije, da bi pokazala da su svi njezini preci, ona sama, jednostavno jake osobe, nekako model za javnost, a dobiva nagradu za nešto što je fikcionalna proza. Dakle, granica između autobiografije i čvrste fikcije u 90. godinama postaje doista krhka i jako se briše. Helena je spomenula još nešto što je meni jako drago, a to je Irena Vrken iz 80. godina, koja doista jeste preteča svih nas negdje ovdje, koja je naslovljava knjigu Svila škare. Ne kaže cic škare, nego kaže svila škare. A što je svila? Svila je ipak ono je najfinije tkanje, najfinalna tkanina koja ti prijanja uz tijelo i sve pokazuje. Svila ne može sakriti oblik tijela. A kako do svile dolazi? Dolazi nečim tuđim radom. Dakle, nekih drugih buba koji imaju svoje priče. Dakle, da bih ja napisala svoju autobiografiju, ako bi bila svila, znači ja moram koristiti priče nekih drugih. A u mojim pričama, u mojoj autobiografiji, ste svi vi koji već raz sjedite ovdje. Dakle, ako ću pisati jednom sljedećem autobiografskom tekstu, jedan književni kolokvi, da kako da će u taj književni kolokvi ući nekakva slika nekih ljudi, žena, srednjoškolaca koji od nas slušaju. Dakle, krhkost teme, prisutnost teme, glavna osobina bi bilo prepoznavanje prvo lice, autobiografija, ali u to pismo svakako, ne budimo nepravedne, upisuju se muškarci 90. godina, pa ja vrlo često volim reći kada bismo jedan ulomak sjećanja Višnje Stahuljak dali nepotpisan i kada bismo dali jedan ulomak Kruha i masti Pavla Pavličića nepotpisan, vjerojatno bi 90% nas žena rekli vidiš kako ova žena znala dati dobre recepte kako se prave šufnutle. Ne? A potpisao je ipak u tim detaljima, potpisao je muškarac, ne žena, dok je Višnja Stahuljak imala nekakvu unutarnju cenzuru, pa je u njenoj knjizi nema ono što si ti govorila, nema one pretjerane krhkosti, nema onog pretjeranog otkrivanja, nego ima straha i pažnje da sve bude prikazano lijepo kako nečije oči to žele vidjeti. I sad bi ja vjerojatno trebala jednu rečenicu reći o sebi, ali iz te cijele priče, da kako da prije nego što bi rekla o sebi, a da mogu reći o Slavici, moram reći o sebi i onda ću napraviti samo nekoliko rečenica prema njoj. Ja sam rekla, Helena 97. godine objavila to svoje prvo autobiografsko pismo, Zašto sam lagala. O njemu sam govorila na tribini u Slatini prije 4 mjeseca i mislim da više to ne trebam činiti. Riječ je o tekstu dakle, koji želi funkcionirati kao književni tekst, koji se dopušta da krene od zbilje, da krene od nekakve slabosti i da na temelju toga onda dopusti mašti na volju pa da se krene tamo kakva sam htjela biti, a ne kakva sam morala biti. Druga knjiga, Bilješka o pisu, jeste negdje emocionalna autobiografija, ali ona nije materijalna autobiografija i kada nas mislim da je mene više ima u romanu koji nije točno materializirana autobiografija nego što me ima u prvoj knjizi Zašto sam lagala.
A zašto sam to sve spomenula? U tom trenutku prepoznavanja vjerojatno je knjiga Rukopis Slavice Tomčić Brdo odmor mlade i došlo k meni. Ja ne mislim još uvijek danas da je Slavica meni svoj tekst, rukopis poslala zbog toga što sam bila tada asistent na katedri za noviju knjiženost, što sam i sama pisala knjižene kritike o nekim drugim autorima, nego zbog toga što sam napisala tu autobiografiju. I onda u onom trenutku kada vidite objavljenu nečiju autobiografiju i kada tu autobiografiju čitate sporo zbog toga što se upisujete na pojedina mjesta gdje prepoznajete sebe, onda shvatite ono što autobiografski teoretičari vole reći, da je vaš život vrijedan priče i da onda tu priču izvučete iz ladica i ponudite nekom autoru koji je isto to iskustvo prošao. Tako je Brdo od marmelade došlo do mene. Kolegica Danica je uvodno rekla da sam me rekla za, u pogovor jesam napisala da je knjiga Slavice Tomčić knjiga osobe koja ne dolazi iz struke. To je Slavici veliki kompliment zbog toga što Slavica itekako dobro zna autobiografske, sad dolazi za ogromna priče, što tekstove pretvoriti u priču i da ona funkcionira doista kao zaokružena priča. A dok sam ja se igrala tekstom i nisam poštovala razinu vjerodostojnosti, nego sam doista radila s tekstom na nesreću svojih bližnjih što sam htjela, Slavica je, iako nije u tekstu nosila imena svojih bližnjih, iako nije unosila prostore u kojoj su priče smještene, Slavica je pazila na razinu vjerodostojnosti, to je sami možete poslije pitati. I nedavno sam u Splitu rekla prvi puta to u pogovoru nisam napisala, da Slavicine priče vjerojatno jesu nekakav, Helena je bolji stručnjak od mene za autobiografiju, jedan poseban oblik autobiografije. A to je oblik autobiografije gdje ti nemaš provjerljivih materijalnih podataka, a gdje autobiografija čista jeste. Što s tim žanrom sada činiti? Dakle, imamo ženu koja se potpuno razotkriva, ali ne unosi ta imena, ne unosi te prostore u koje je priča smještena, a ta imena i ti prostori su glavne karakteristike da bismo nešto označili autobiografijom. Dakle, mi moramo Slavici A vjerovati i B vjerovati njezinim intervjuima. Za 50 godina, kada Slavica više ne bude mogla ići na knjižne večere, će boliti noge, onda će netko, neće moći, ako je neko pitala autobiografiju ili ne, kako ćemo mi vjerovati da to autobiografija jeste. Dakle, knjižni povjesničari, i zbog toga je odlično što njezine autobiografski tekstovi funkcioniraju kao odlične priče. Iako nije došla iz struke, iako je teorija novele, teorija kratke priče vjerojatno nije bila svakodnevna lektira. Dakle, imate autoricu koja unosi imena i koja pri tome laže, imate autoricu koja ne unosi imena i pri tome priča sve kako bi naš narod rekao po istini. Ja mislim da je za uvod dosta, pa će se poslije vratiti. A šta škad može? Žensko pismo onda može. Ja se nadam da ću biti ovoga nešto dogovoreno vrijeme, što pa će mi dobro večer svima, to moram prvo izgovoriti. O knjizi ste već ponešto čuli od Julijane. Knjiga je napisana 1995. u samo nekoliko mjeseci. 1995. godina, mislim da ne treba nikoga od vas podsjećati. Hrvatska, društvo, rat, izbjeglice, neimaština, bijeda, nezaposlenost itd. Tako živi društvo. Kako živim ja kao pojedinac u tom društvu? Materijalno sam situirana, imam društveni položaj dobar, odraslu, uspješnu djecu, odličan brak. Pa šta toj ženi uopće u životu fali? Oni koji poznaju ljudsku psihu bolje od mene, kojima je to struka, rekli su mi da kada se gradi kuća, kad ima puno problema, da se ljudi nikada ne rastanu. Nego kada se kuća završi, onda dođe do razvoda braka. Uspoređujem svoj život sa gradnjom kuće. Dakle, dokle god je moj život bio takav da sam imala puno problema, materijalnih, počevši od djetinjstva, sve ono što život sa sobom nosi, dotle je sve super funkcioniralo. I kad sam došla u poziciju da zapravo ništa mi u životu ne fali, bar mi ne bi trebalo faliti, došlo je do, kao kod ove priče o gradnji kuće i o razvodu, došlo je do kraha. Pojavila se bolest, više nisam bila u stanju obavljati poslove onako kako ih
sam dotad obavljala. Moje noge već su u to vrijeme prestale me služiti, a ne za 50 godina. Bila sam sama u stanu, beskrajno mnogo vremena i beskrajno puno razmišljanja zašto je sve to tako kako je, zašto sam ja takva, zašto imam crni pogled na svijet, zašto sam nepovjerljiva prema ljudima i tako dalje. I sad imala sam, naravno, i odmah sam znala da odgovor mora biti negdje u prošlosti. Jedna mogućnost je bila da posjedim svoju vlastitu djecu, imam tri kćeri ovako pred sebe poput vas i počnem sa pričom. Znate, u moje vrijeme to nije bilo tako. Šta bi djeca napravila? Okrenula oči i rekla, mama daj ne davi. To je bila jedna mogućnost. Druga mogućnost je bila da uzmem neke stare albume, stare haljinice sa krštenja i tako dalje. No, kada oni koji su pročitali moju knjigu i koji budu, vidjet će da je to siromaštvo do krajnjih granica, a u takvom siromaštvu nema novaca ni za kruh, a kamoli za fotografije i haljinice. Dakle, nikakvih materijalnih, fizičkih dokaza o svojoj prošlosti ja, nažalost, nema. Pokušala sam, što voli Julijana na prezentacijama obično isticati jedan detalj iz jedne priče, pokušala sam podvaliti jedan dio svog života najstarijoj kćeri kao priču, kao domaći rad, jedan sinopsis za film. I profesor je rekao ono što, jedino što nije smio reći, a to je da je to neuvjerljivo i da se to u životu ne dešava. Dakle, ono što je bilo doslovce prepričan moj život. Dakle, kad sam shvatila da moj život nije uvjerljiv i da zapravo nikoga ne zanima, bar mi se tako činilo, jedino što mi je preostalo, a to je da sjednem za kompjuter i da počnem pisati. I zapravo ono, nije to bilo nekakvo plansko, smišljeno, ja sada idem pisati autobiografiju. Ma nisam mislila zapravo ništa. Moram priznati da ja imam iskustva u pisanju ovoga i da prije toga sam imala 10 godina iskustva u pisanju tekstova za vjerske listove. Uvijek su to bile priče prilagođene Uskrsu, Božiću i tako. Međutim, sad sam sjela bez ikakvog plana i bez ikakve obaveze da bilo šta napišem. Prva priča zapravo koja je napisana je bila Dobrovoljni prilog. To je priča koja govori o tome kako je na prijedlog učiteljice sakupljali su dobrovoljni prilog u odjeći za mene, jer je učiteljici izgledalo da sam nedovoljno toplo, jadno, bjedno obučena. To je nešto što nikad u životu nisam nikome, pa čak ni majci, izgovorila. Da bude tragedija veća, taj prijedlog i takav sram za mene čin, djeca su kasnije zaboravila, pa nisu donijela ništa, što je bilo još dodatna pljuska, a priču završavam otprilike rečenicom da bi se vjerojatno većina sudionika zaklela da toga nikad nije ni bilo, a za mene je to toliko bolno da to nikad nisam uspjela nikome izgovoriti ni reći. Dakle, uspjela sam tek napisati i priznajem, plakala sam dok sam pisala. Najveći dio priča. Bez obzira što je naslov Brdo od marmelade prilično sladak naslov, ali rekli su mi sladak naslov, a gorak sadržaj. Nije gorak, ali dobrim dijelom tužan je. Nakon ovo što je Julijana rekla, ja volim nazvati svoje priče bezimenim pričama. Dakle, nema imena, ni ljudi, ni lokaliteta, ni vremena, ni godina, apsolutno nema ni jednog imena, pa ni mog vlastitog, da ga nema na koricama ovoga, ne bi ni znali ko je napisao. Nije to bilo to, nije bilo nešto svjesno u meni. Ja sam naprosto željela progovoriti o osjećajima. Bitno je bilo ono što sam osjećala, dakle, a ne pitanje da li bih se točno sjetila tog i tog datuma, bio je petak i tako dalje. Toga se ne sjećam, ali jako dobro sjećam kako sam se pritom osjećala. Ja sam željela jednostavno o tome pisati. Napisani tekst nudila sam pod pseudonimom, što je večeras rečeno, iz jednog sasvim drugog razloga.
Prvo, bila sam nesigurna u vrijednost napisanog jer sam osoba izvan struke, a druga stvar, iza mene je stajao uspješan suprug, pa sam se bojala da li će interes za moju knjigu biti, da li će se pobrkati ta dva pojma, a željela sam biti sigurna da oni koji pročitaju, da gledaju samo priče, da ne gledaju ni mene, ni mog supruga, ni nikoga, nego samo da im je važan tekst. Imala sam sreću što sam naišla na Julijanu kojoj ništa nije bilo bitno osim pročitanog teksta, ali o tome ona govorila. Kada sam napisala i kada je objavljena ova prva plava knjižica tamo u Matici Hrvatskoj, to moram s ponosom istaći jer je večeras ovo sve skupa u organizaciji Matice Hrvatske, u Matici Hrvatskoj Osijeku objavljeno. Bez obzira što je bezimena autobiografija, reakcija obitelji je bila za mene tako bolna da sam požalila što sam napisala autobiografiju, jer nisu svi spremni govoriti o svom porijeklu i djetinjstvu kao što sam to govorila ja. Neki su očito prikazivali se u nekakvom drugom svjetlu. Ja smatram da nije sramota, ko što to pišem, roditi se u štali. To je takvo vrijeme bilo, svi smo u to vrijeme bili siromašni, bar veliki većina ljudi, a uzdignut se iznad toga je samo dokaz uspješnosti, pogotovo ako čovjek do nečega dođe svojim vlastitim radom. Kakva je bila reakcija čitaoca? Pa predivna. Rekli su mi da će provjeravati detalje iz mog života, da vide da li je to zaista tako, da li ja zaista ne lakiram nokte u crveno, ne jedem narančo i tako dalje, to su detalji iz moje priče. Međutim, nisu me provjeravali, zapravo nitko me nije provjeravao, već su svi odreda doživjeli moju autobiografiju kao svoju vlastitu. Da li je pritom pomogla ta činjenica što nema imena unutra, to ne znam, ali na jedan moment učinilo mi se da sam napisala nekakvu zajedničku autobiografiju svih siromašnih tog vremena. Tu mi je večeras došao jedan tekst u ruke jedne mlade djevojke koju ja nisam uspjela ni vidjeti s Latinčanke, pa koja je napisala, ja sam ovako samo na brzinu pregledala, napisala je tekst Čitati Slavicu Tomčić. Zbog ovakvih tekstova i zbog reakcija čitaoca, danas mi je drago što sam napisala i drago mi je što me nazivaju ženom pisom, iako moram priznati, morat ću još puno pisati da bih se ja osobno osjetila piscem. Hvala vam lijepo. Gospođo Marije, otkako sam ja nekoliko rečenica rekla i vašem romanu, meni se tako čini da kada bih morala izdvojiti ključne riječi vašeg romana, izdvojila bih naslov Ljubavi, ljubavi, gdje si, i izdvojila bih završnu rečenicu Ipak nismo živjeli uzaludne. To dijeljenje vašeg teksta s ostalim čitateljima vjerojatno je sadržano u toj zadnjoj rečenici. Ja sam spominjajući Vilmu Vukelić spomenula i vas zbog toga što, iako Vilma Vukelić, idemo sad uzeti te kategorije, priznati pisac danas, Vilma Vukelić svoj uvod u Tragove prošlosti i neke druge romane rješava na isti način kao što rješavate vi. Dakle, da priznaje zbog čega piše i na kraju da je sretna što je to napisala. Vi ste vjerojatno imali potporu gospođe Danice koja je dala taj dodatni impuls da to vide i druge oči. I rekla sam, ja sam to čitala negdje kao nekakve objektivne oči, ako to uopće u književnosti može biti. I ponovit ću ono što sam rekla, meni nije mučno jer nemam pravo reći da mi je nešto mučno. Netko ko piše sam mučne stvari, to sam već i rekla. Ja bih vas molila samo da kažete vi nekoliko rečenica autobiografski. Pa eto, mogu reći nešto vrlo kratko. Slušajući sada vas, vidim da se govori o tome zašto žena uopće piše. A ja ću vam sada reći zašto sam ja pisala. Kada je izašla ona moja mala knjižica o Vavrovima i kad su ju vidjeli Slatinčani, oni su se, ja znam to dobro, zapitali kako to da i ta Maja piše. A Maja je pisala zato jer je nakon jednog
tužnog događaja vidjela sebe nad ponorom. Bilo mi je jako teško. Prijatelji su me polako ostavljali, jer sve ono što sam ja pričala, to je bilo jako tužno, a svi su voljeli u to vrijeme, a to je bilo 1965. godine, svi su voljeli živjeti, uživati život, zabavljati se. A ja nisam ništa drugo znala nego pričati o tuzi. I onda sam jednoga dana došla do spoznaje da moram nešto učiniti da bih si pomogla, da mi um ne ode od tamo, da iskalim svoju bolnu dušu. Pa, eto, ja ne znam ni sama kako sam došla na tu ideju da sam rekla, pa ja to moram napisati. Valjda ću onda osjetiti neko olakšanje. I tako je i počelo. Ja sam napisala odmah tu noć, to što sam na tu ideju došla, bilo je jedne noći. Odmah sam sjela za stol i počela sam pisati. Ono što sam napisala, bilo je to nekoliko stranica, i kad sam to pročitala, to baš nije imalo nekakav smisao. Ali ja sam rekla sebi, ja ću to i dalje nastaviti, ovo ću ispravljati i pisat ću dalje. I tako je i bilo. E sad, onda sam mislila, a ko će to čitati? Pa ne treba to niko čitati, ja i ne želim da to neko čita, jer to je samo za mene, ali onda sam se sjetila, pa to će čitati moja unuka kad ona bude odrasla, a tada je bila 12 godina. Kada ona bude odrasla, ona će to čitati, pa će ona znati kako je njezina baka živjela. Jer kasnije, kad sam opet počela dalje pisati, kad je to malo zgodnije izgledalo i bilo možda i za pročitati, onda sam mislila, eto, to će nju zanimati kako se nekada živjelo te i te godine, pa ako joj se bude sviđalo, njoj će biti drago da zna kako je baka živjela. A osim toga, ako se ne bude sviđao taj tekst kako sam ja napisala, ona će to ispraviti, pa će ona to pisati dalje i nekako će ili u tom uživati ili će to iskoristiti. A što da vam kažem? Moja unuka to nije čitala. Ja sam pisala i dalje. Mislim, kasnije nije to čitala, inače je pročitala, moram se ispraviti, baš onu knjigu o Vavrovima. I onda mi je, evo, kao moj prvi kritičar, dragi kritičar, rekla, pa bako, pa ti si tu trebala nešto još više napisati. Pisala si onoj Anđelki koja je bila vrlo lijepa, pa zašto nisi pisala i o tome da je ona nekoga voljela, jer već i ona je počela razmišljati o ljubavi, moja unuka. Ona je onda sigurno imala jednoga dečka u koga se zaljubila, zašto to nisi napisala, to je bilo interesantno. A ja sam joj rekla, znaš šta, Milenica, ja sam joj tako zvala, to ćeš ti pisati. Ti, kad budeš odrasla, onda ćeš ti pisati o tome, a ovo neka ostane sad kako je. Nikad to tako bude. Ako se tebi sviđa, ako se ne sviđa. Ja bih to ispravila, pa velim ti ćeš ispraviti. I tako je bilo. Kada nje više nije bilo, ja sam u međuvremenu pisala i dalje. Ali sam pisala to zaista sa velikom tugom i mislila šta će od toga biti, ali nisam nikome govorila da sam uopće nešto pisala. Jesam pokazala to jednom mome sinu, ali to je bilo nešto što nije bilo dovršeno, koje sam ja kasnije prerađivala. Ne znam kako, došla je jednom prilikom jedna gospođa k meni i ona je meni rekla kako bih ja od svoga života mogla napisati cijeli roman, a ja sam je rekla, pa znate šta, Beta, ja sam već nešto i pisala. Ona se je iznenadila i rekla, vi ste pisali, jesam. I nismo dalje o tome uopće raspravljali, ali jednoga dana pred mojim vratima se našla gospođa Krekula. I rekla mi je,
da je ona nešto čula da sam ja pisala i budući da Matica Hrvatska želi osnovati takozvanu malostatinsku biblioteku i da bi to možda moglo biti da se moglo biti za objavljivanje. Ja sam rekla, pa ja nikada nisam ni na pomisao došla da bi to uopće moglo biti za objavljivanje i isključivo samo da to moja punčica pročita. A velim, pa da li je to uopće sposobno, da li je to podobno za objavljivanje, gospođa je rekla, pa vidjet ćemo. I odnela je tekst Vavrović. I to je bilo štampano uz razne ispravke i tako dalje, kako to već mora ići, i objavljeno 1995. godine. Ja sam zbilja bila više nego iznenađena, jer nisam znala kako sam ja to pisala, ja to nisam ocjenjivala. Ne. I nisam nikada ni pomislila, kao što su možda neki pomislili kada je to izašlo, da sam ja željela da se to upravo objavi, da ja budem poznata, da se o meni priča i tako dalje, ali ne. Ja o tome uopće nikada nisam razmišljala. Međutim, dogodilo se ono što se dogodilo. I poslije sam ja nastavljala dalje to pisati i onda sam to nekako i prerađivala i dosta je to dugo trajalo. I objavljena je ova knjiga Ljubavi, ljubavi, gdje si? Sam taj naslov pobuđivao je svakako razmišljanje, jer znali su da sam ja, da ja nisam mlada, neću reći da sam stara, jer žene nisu nikada stare. Nemojte upotrebljavati taj pridjev. Ali ipak moram priznati da sam doista bila jako stara i sad da ja, na primjer, pričam o ljubavi, kako to izgleda. Međutim, ovdje se ne može meni prigovoriti da sam ja to pričala zbog ljubavi. A ljubav, baš što se sami ljubavi tiče, ja sam i život nazvala tim imenom, ljubav. Jer ja sam život uvijek voljela. I za mene ljubav bila život, život je bio ljubav. I zato sam, kad sam pisala ovu knjigu, neki su mi rekli, pa morala sam plakati. Ali ja nisam pisala da vi plačete nada mnom i nad, zbog onoga što sam ja pisala, ne. Ja sam ovu knjigu koja se zove Ljubavi, ljubavi, gdje si, pisala isključivo zato da vam svima kažem da je život ljubav, ali da je život i velika borba i da se ta borba mora podnijeti. Mora čovjek nadvladati borbu, ali da je život i ljubav, jer ja sam uvijek osjećala samo to, da je ljubav doista divan i da ga vrijedi poštovati i da ga vrijedi živjeti. I isto tako sam rekla, a i sada kažem u ovoj knjizi, i to sam i željela da kažem, kako je život doista borba i ljubav, ali život je ljubav, život je lijep, uživajte ga i živite ga. I ništa vam drugo ne moram reći. Ja bih ovako izgleda da meni poezija leži bliže srcu, pa da ja nešto kažem. A mislim da naše književne povjesničarke neće mi zamiriti. Naša Slavica Burić, kaže naša jer je stvarno naša, je izdala u nakladi Matice Hrvatske iz Osijeka svoju prvu knjigu. Knjiga se zove Istine su puno veće. Svoju drugu knjigu, koja nosi naslov Raskrižja bez putokaza, posvetila je svima koji nastoje promijeniti smjer u kretanju naprijed. Svima koji žele spoznati istinu, naći svjetlo u tami, rasti sa sobom. Mislim da je to lijep uvod. Hvala na ovim lijepim riječima. Zaista ste to lijepo rekli.
Prije svega želim vas sve pozdraviti. Jako mi je drago da sam večeras u Slatini. Ovdje vidim puno ljudi koje poznajem i koji mene poznaju. Vjerojatno se pitate otkud ja ovdje, vjerujte mi, ja se pitam. Stvari se jednostavno dogode. Nije tu bilo nikakvih velikih planova, niti za pisanje, niti za objavljivanje knjiga, niti onako kad na trenutak zažmirim i zaista se pitam otkud sve to, ali dobro, onda kad se malo porazmisli, sve to ima svoje. Jer da ja nisam taj rukopis odnijela, ne bi se sve skupa aktiviralo i to je to. Ja sam ozbiljnije, odnosno sistematično počela raditi nešto od 90. nadalje. Ljudi iz Slatine znaju da sam, radeći ovdje u Domu zdravlja kao medicinska sestra, 91. ja bi to rekla preko noći, se našla odjednom u žiži tih ratnih zbivanja na brdu, u sanitetu kao zdravstveni radnik. Za mene je to bilo, ne mogu, sad kad gledam to unatrag, tad je srce bilo veće od pameti. I našao si se tu i dan za danom odvijale su se stvari kako su se odvijale. Međutim, misli su bile strašno zgusnute, strašno koncentrirane i zapravo to pisanje je meni služilo u terapeutske svrhe. Meni je to toga trenutka pomagalo da ja prođem kroz sve to. Da taj rat je meni bio jedno ogledalo u rat zbivanja, one gole činjenice u koje smo gledali. Bilo je jedno ogledalo kroz koje sam ja retrospektivno vidjela odslikano i svoje djetinjstvo, i svoj prijašnji život, i svoj tadašnji život. I jednostavno, bilo je jedno zgusnuće misli gdje sam vidjela da ako ih ne budem zapisivala, one se jednostavno rasprše i nestanu. A bilo mi je žao da to tako se pogubi i počela sam pisati. Pisanje je bilo u hodu. Jednostavno, nikakvo posebno vrijeme meni nije trebalo za pisanje. U najneobičnijim situacijama, u najneobičnijim momentima, čak što više trebala je olovka i papira ako nije bila pri ruci, ode, izgubi se i poslije je bilo nemoguće to na isti način dozvati. To su bili blicevi. Tako sam skupila podosta toga i ako to jednom krene, onda vam se to svidi, pa vidite da je to lijepo. Ja sam se lijepo pri tom osjećala. Osim toga, pisana riječ je nešto na što se možete vraćati, što možete puno puta neki svoj duboki jaz premostiti pomoću toga jer se ponovo vratite i čitate zapisano. Tako je otprilike nastala ta prva knjiga. Ona sadrži pjesme, ali na kraju ima jedan dio proze, ja to zovem poezija u prozi. To su pod naslovima prizori, označeni 1, 2, 3, onako kao neki blicevi uvidi, činjenice, konstatacije koje su tad prolazile kroz moju glavu. Druga knjiga, ne razlikuje se one baš puno po svojoj tematici i jedna i druga dodiruju tu duhovnu neku razinu i postavljaju ta temeljna pitanja o životu, o smislu života i svijeta. Međutim, možda prva malo više dodiruje materijalnu razinu, a druga ide još malo više u tu duhovnu sferu. I meni je drago osobno što u njoj ima manje pitanja, a više konstatacija. To doživljavam kao neki svoj mali pomak u nekom životnom iskustvu. Ono što mi se još sviđa i zašto sam se možda i odlučila, jer teško, nije to baš lako. Slušam ove sugovornice koje su govorile prije mene. Otprilike prepoznajem se ja u svemu tome i ta odluka da se to da van nije baš ni laka ni jednostavna. Međutim, kako god je to pomoglo meni, u jednom trenutku mi se učinilo da svi mi kao ljudska bića imamo
i rane i da težimo biti neka cjelovita bića i da ako ove moje pjesme mogu ponuditi odgovor nekome na njegovo pitanje, da ih onda treba dati na čitanje i da ih je vrijedilo napisati. Isto tako, ako mogu nekome u njegovoj potrazi, u njegovom traganju, u trenutku kad mu treba zacijeliti neku ranu pomoći, da onda to treba ići dalje od mene i da ide među ljude. To je bila neka ideja vodilja, nisam ja nikad o sebi razmišljala kao piscu ili nekoj poznatoj osobi. I smatram da još, kao što je rekla sugovornica, da puno toga još trebam napisati da bi se ja tako osjećala. A u ovom trenutku sam sretna još što su te dvije knjige iza mene. Evo, ovako ekspres recepcija svega nekoliko dana, molim Biljanu da dođe pročitati. Zamislite koliko bi kreacije ostalo neostvareno, jer se nismo ovako našli. Evo, hvala da reći, nisam prijavila. Znala da ćeš čitati. Mogu početi. Čitati Slavicu Tomčić. Neke knjige pročitamo zato što moramo, neke zato što želimo, a neke zato što nam sasvim slučajno dođu u ruke. Na taj sam način došla u kontakt sa knjigom Brdo od marmelade Slavice Tomčić. Sjećam se prve stvari koja mi je pala na pamet čim sam ugledala knjigu. Zašto bi netko nazvao knjigu Brdo od marmelade, a na naslovnicu stavio požućavu sliku tužnog djeteta, čiji plačljivi izraz osjenjuju svijet i oči u živoj boji. Isprva nisam planirala pročitati cijelu knjigu, već samo neke dijelove, tek toliko da dobijem uvid o čemu se radi. Zapravo nisam ni to željela jer me naslov užasno podsjećao na borbu sa slatkim koju vodim od rođenja, a ni po preporuci osobe čijem ukusu vjerujem nisam našla nešto što bi me magnetski privuklo knjigu. Kako sam knjigu dobila tek na nekoliko sati, odlučih pročitati samo one priče za koje dobih preporuku ili koje mi se svidješe po naslovima. Tako sam krenula čitati knjigu o kojoj ništa nisam znala, kao ni o njenoj autorici, ni o književnom vremenu u kojem piše, ni značajkama koje mu pripadaju. Smatrala sam da neću biti sposobna dati svoj sud o knjizi jer nemam dovoljno znanja za to, ali pročitavši je promijenih mišljenja jer sam shvatila da knjige zapravo ne govore o autorima već o nama samima. Prva priča koju sam pročitala bila je Naranča i crveni nokti. To kratko djelce od svega 5 stranica donijelo je moje percepcije do sad neviđene knjige sasvim novu dimenziju. Nakon toga pročitah još nekoliko jednako sjajnih i jedinstvenih priča koje su me odmah osvojila, tako da sam odlučila pročitati čitavu knjigu, jer ako je ostatak barem upalo bio dobar kao ovih nekoliko nasumce odabranih pričica, neću požaliti. Važno je da knjiga privuče čitatelja, a čime to Brdo od marmelade privlači čitatelja? Naravno govorim u svoje ime, premda mislim da će se mnogi složiti sa mnom. Za početak sam naslov. Tko ga ne shvati kako treba, može završiti na krivom putu, kao što se meni dogodilo. A kako svi volimo činiti ispravne stvari i pošto poto vraćati se na pravi put, nerijetko će se mnogi odlučiti na čitanje knjige samo zato da bi saznali poklapaju se njihove asocijacije sa autoričinima. Forma. Čitava je knjiga pisana kao kratke priče ili pismo od svega 3 do 5 stranica. Priče su jezgrovite, sažete i svaka od njih, bilo negdje duboko u sebi, bilo u autoričinom završnom komentaru, nosi neku jasnu smislenu poku, koja je koliko privatna, toliko i opće ljudska. Današnjim čitatelju takav način pisanja je najprihvatljiviji i najprikladniji, jer uza svo mnoštvo problema i obaveza koje ima u svakodnevnom životu, one kratkotrajne trenutke odmora može provesti čitajući nešto što poslije ostaje u njemu. Prilog tome ide i činjenica da su priče nevezane i da se mogu čitati bilo kojim redom, a da se ne izgubi smisao. Jezik. Također je važno da djelo bude lako čitljivo, da oči jednostavno klize po papiru, a riječi ulaze u uši. Da, u uši, jer djelo pisano takvom jednostavnošću i lakoćom toliko ulazi pod kožu da se može čitati na rukometnoj utakmici, gdje sam ja čitala prve priče, a da se stvori svoja vlastita predodžba i slika radnje koja se zbiva. Djelo nije zahtjevno, odnosno ne zahtjeva ni preveliku koncentraciju ni preveliku usmjerenost. Zahtjevi i imperativi u ovoj su knjizi ostavljeni za život koji slijede poslije nje. Osim toga, djelo je savršeno za razgovore tokom dugih šetnji ili popodnevnih kava i čaja.
ali najvažnije od svega, pročitani dijelovi nas vuku da saznamo više, kako o autorici, tako o nama samima, a to je ipak glavni razlog zbog kojeg se knjige čitaju. Tako sam pročitala čitavu knjigu, a poneke dijelove čak i dva put. Nisam požalila. A evo i zašto. Slavica Tomčić ima doista nevjerojatan dar za pisanje. Iako se u čitavom dijelu u biti radi o njoj, mi to gotovo nigdje ne osjetimo. Ona nije neka samocentrirana, napuhana osoba koja piše priče tipa ja i samo ja. Čitajući dijelo nemamo osjećaj čitanja knjige, već ugodnog razgovora sa nekom starom prijateljicom koju dugo nismo vidjeli, a sada pokušavamo nadoknaditi propušteno pričajući priče iz vremena od kad se nismo vidjeli. Oni koji nisu pročitali knjigu vjerojatno će pomisliti da nije moguće voditi razgovor sa autorom preko napisanih riječi. Ali oni ne znaju da se na samo jednu autoričinu priču u našoj glavi pojavi barem desetak, što vlastitih, što iskustava naših najbližih, koji su tako slični, koji nama jednako znače da imamo užasnu potrebu podijeliti ih s njom, jer smo do sad mislili da ih nitko ne bi shvatio. Slavica Tomčić vodi nas u knjizi u dvodimenzionalno putovanje koje se odigrava istodobno. Na jednoj dimenziji je radnja koju ona pripovijeda i od koje postoji odmah, a na drugoj je radnja koju trenutno proživljava onaj dio nje o kojem se radi. Bilo da je to ona mala nesretna djevojčica, bilo uplašena mlada djevojka žena ili pak zrela osoba majka troje djece. Svaka od tih dimenzija jednako je uvjerljiva. Prva je oživljena verbalno sa širokim spektrom osjećaja i izraza, a druga plastičnim slikanjem jednako tako širokom paletom oživljenih sjećanja i pejzaža koji su vjerojatno rezultat dara za slikanje. Iznenađuje činjenica da su sva autoričina sjećanja jednako živa i u trenutku u kojem se zbivaju presudna za nju. Nigdje ne postoji najmanja pogreška koja bi ukazala da je neko sjećanje manje važno ili manje utisnuto u nju. Tako i mi ponovno otkrivamo u zabačenim kutima našeg sjećanja neke dijelove života koje smo do sad ili pokušavali ili doista potisnuli negdje duboko u sebe. Važan lijek koji nam je u tome pomogao kao neka vrsta obrane je humor. To je jedini element za koji nisam vjerovala da će naći svoje mjesto u ovakvoj knjizi, ali on postoji. Jest da autorica pristupa njemu s odmakom koji se osjeti, ali on je ipak tu i činio je oslonac i služi kao uporište za ono što je najviše pogađa. Naravno, kako se mijenja težina tih stvari, mijenja se i sam humor. Tako u ranom djetinjstvu nalazimo sarkazam i poneke elemente groteske, kao jače oblike ironije. Kao u naslovnoj priči ti govori o svojem domu koji naziva štalom, a naročito u opisu nove kuće gdje opisuje ispadanje uginulih miševa i papirnatih zidova. Zatim tu je još i učiteljica koja se pretvara u ogromnu naranđu crvenih noktiju kojoj priča visoka temperatura u kojoj se na neki način u kasnijem životu osvećuje onima što su joj nepravedno nanijeli zlo i daje si oduška na temelju uvjerenja da je imala pravo. Vrijeme prolazi, ona postaje sve otpornija na nedaće koje život donosi, pa se tako mijenja i humor. I sve ono što je prije bilo nepremostivo i crno dobiva novo svjetlo koje opisuje blagom ironijom, poput one iz vremena mladenaštva, najbolje dočarane u priči prvo zaposlenje, gdje pokazuje na vedar način ljude oko sebe kao i sebe samu. Vrhunac humora predstavljen je u priči Dijete s bojom mojih očiju, koja sadrži isključivo dobročudan humor i gdje se vidi da je veo potpune sreće, ljubavi i zadovoljstva napokon i nju uzeo pod svoje okrilje. Ono što me najviše iznenadilo, što više zaprepastilo, bila je autoričina sposobnost spoznaje one tanke linije koja dijeli vlastito i univerzalno. Naime, iako se u knjizi govori o njoj, njezinim sjećanjima i njezinom životu, ona nam ne unoseći previše pojedinosti, već podrazumijevajući da se sve svodi samo na naše osjećaje, shvaćanje i percepciju, ostavlja dovoljno prostora da prihvatimo priče kao njene ili naše vlastite. Svodeći sve samo na ono bitno, na samo ono što je pisac htio reći, daje nam slobodu da sami interpretiramo njezine doživljaje i primjenimo ih na naše vlastite, jer su oni sporedni, ali su zato osjećaji koji stoji iza njih univerzalni. Tako nam svima daje do znanja da svatko od nas ima neko svoje brdo od marmelade koje traži čitav život i od čije potrage ne smije odustati, ma kako ono bilo banalno ili nemoguće. Tako nam svima pokazuje koliko su važni dobri obiteljski odnosi i kako trebamo iskoristiti svaki trenutak u dobrom raspoloženju i ljubavi, a ne u natjecanju ljubomori i sebičnosti. Isto tako pokazuje nam kako je najvažnije učiniti ispravne stvari iz ispravnih razloga, a ne poradi toga što nas je nesretan splet okolnosti naveo na njih. Pokazuje nam da je najvažnije činiti stvari od kojih ima duljeg općeg dobra, a ne neke sitnice koje nestanu u jednoj sekundi poput svjetla svijeće, primjera bijelog zeca, pa makar i značilo trenutno umanjenje onoga što bi trebalo biti neki imperativ. Ukazuje nam na najosnovnije ljudske kvalitete, kao i to da nama doista ponekad nije najteže. Ali ono što najviše vrijedi i što je najtrajnije je način na koji vidimo sebe. Ovdje direktno preko osjećaja koju nama izazivaju neki ljudi koji se u dijelu spominju,
možemo saznati puno toga o sebi čega ranije nismo bili svjesni. Možemo vidjeti kako reagiramo na probleme od kojih smo ranije se odgrađivali i od kojih smo bježali. Možemo vidjeti dokle sežu naše granice tolerancije i izdržljivosti. Možemo vidjeti što nam je potrebno da pustimo koju iskrenu suzu ili pak da se najiskrenije nasmijemo. Ali vjerojatno ono najšokantije što saznajemo je to da nam u životu treba tako malo, a da zato što ne znamo što zapravo tražimo, gdje bismo to trebali tražiti, tražimo tako puno. Slavica Tomčić savršena je osoba za pokazati tako što. Osoba u kojoj su godine bolnih iskustava utisnula svoje tragove i osoba koja je smiješak dugo bio stran. Ali uza sve to uspjela je zadržati neke kvalitete koje većina ljudi nakon što im se pruži prilika za boljim životom zauvijek odbace. To su kvalitete poput iskrenosti i otvorenosti. U čitavom nas dijelu zaprepašćuje njezina spremnost da s nama podijeli svoje najintimnije i najskrovitije osjećaje. Čitajući tako nešto, čovjek ne može, a da se ne zapita ne bi li svijet bio ljepše mjesto kad bi na njemu bilo više ovakvih ljudi. Ono što također ostaje nakon dijela je činjenica da smo bogatiji. Kako i na koji način nije važno, ali smo jednostavno bogatiji. Za novo iskustvo, novo osjećaj, za nešto što ćemo tek kasnije saznati da smo usvojili i da nam je potrebno i neophodno u našem životu. Kad sam čitala dijelo, u početku mi je bilo jako žao te male djevojčice koja bi se voljela kao i druga djeca bezbrižno igrati i tek ponekad se priuštiti poneku stvar koju su druga djeca smatrala sasvim normalnom i običnom. Pročitavši priču dobrovoljni prilog, promijenila sam mišljenje. Naučila sam kao iz ostatka knjige puno toga. Shvatila sam da ljudi ne trebaju naše sažaljenje i samilost. Oni trebaju našu pomoć, podršku, ljubav, osmih i ruku. Oni ne trebaju da im kupujemo skupe darove, skupu odjeću i obuću, već da im dajemo toplinu i sigurnost. Darove kako ni u jednoj trgovini ne mogu naći i darove kakve će nam zasigurno moći uzrasti. Svaki je put težak, a poneke prepreke se čine nepremostivima. No jednu znam zasigurno. Bog nam neće nikad poslati više nevolja nego što možemo izdržati. Ili kako piše u knjizi, u svakoj čaši gorčine što nam je Bog pruža nalazi se bar jedna kap meda, ali je najčešće potrebno popiti čašu do dna da bi se osjetio okus meda. Slavica Tomčić savršen je primjer za to. Ona je jedna od rijetkih koji su se uspjeli vlastitom ponošću probiti na pravi put da pronađu svoje brdo od marmelade. Možda ga još nije našla, ali ja sam uvjerena da će jednog dana uspjeti u svojoj potjeri za snom. A što se mene tiče, mislim da ću ja početi tražiti svoje brdo od marmelade i samo meni namijenjenu kap meda, hrabro ispijajući svaku čašu gorčine na koju nađem, jer svatko na posljedku dobije ono što je zaslužio. Ja moram priznati da sam puno kritika pročitala u novinama, da su sve bile pozitivne, ali ovako još nisam čula. Hvala ti puno, a sudeći po reakcijama profesorica, ovdje mislim da si zaslužila 5+, ali ja ti to ne mogu dati. Ili makar upis na književnost, jel? To bi bilo bolje. Ako može, bez prijemnosti da vidim. Gdje mi se izgubi, gospođa Danbe, nemojte bježati. Ja nisam ništa pokvarila u tom tekstu. Jel dobila 5? Prvi put ga vidim ja. Ja sam prvi put čula te. Onda naknadno se isto može prijeti. Da sam ja prije intervenirala, ko zna šta bi ispalo ovako. Ova kritika je doista pokazala da i kritika knjižna može biti pisana kao autobiografija, da priča o vlastitom životu doista sad ima smisla, da autobiografija se ponaša kao nekakav lanac. Od mene do Slavice, od Slavice do mlade djevojke i ona je samo obećala pred svima nama, Biljana, da će i ona se upustiti u pisanje priča o vlastitom životu. Ja ne znam, mislim da su i gospođe koje se bave pisanjem, izbacit ćemo tu riječ amaterski, taj indikatorski termin. Ovo je dobro izvan struke. Bolje izvan struke. Da su gospođe tu, pa možda nam malo i porazgovaramo. Mi smo ovdje na našem ovom malom plakatu. Ja bih molila Julijanu možda da pročita, da to bude onako profesorski jače. Evo ću, neću pogriješiti. Nećete sigurno. Gospođa Marija Turk Kući. Ajde, vi sad ustajte da vas vidi. Gospođa Višnja Kajzer. Gospođa Mirjana Bisitkijević. Mirjana, kako? Gospođa Zenija Ugljašić-Relić.
Gordana. Gordana Antolović. Da. Snježana nema. Snježana Lovrić nema. Da. E sad, mi molimo priloge vaše, našem kolokviju. Bilo bi lijepo čuti zašto pišete. Možda zato da se kući. Ja sam zamislila da vi sjedite ovdje blizu, pa ako vam nije teško stvarno da dođete više. Ovdje se naša kući. Ja se pričavam što vas nisam sjetila na pravo mjesto. Bilo bi lijepo da dođete, a? Ja bih rekla za jednu malu, za malu povežem, u Slatinu postoji jedno udruženje koje se naziva KUN. Denis bi mogao reći što znači. Ja se nisam pripremio. To je u prije rod. Evo, Denis je, jel vidite, jednog muškog kad nešto zamolite, kako prođe. On mora se kada je muškara. Tako je, on se nije pripremio. Da se više diskusije. Tako je, da. Ja bih stvarno, evo, sada kratko molila naše domaće muze da malo kažu zašto pišu. Evo, Višnja ima ideju da će pročitati pjesmu. Bolje nego da ga nema. Znači, djelo otkriva autora. Može i tako. Ta se pjesma ova zove pjesnik. Označena rimsko broj 1, ne znam šta da će nastati druga, možda hoće. Ali ide ovako, pjesnik, pjevajući živi, živi i pjeva kada hoda i kad se sjeća i kad osjeća, kada mora pjevati da bi živio. Pjesma se tada izlije preko njegova ruba, da ta kap prelivena preraste njega. Prije svega ispričavam, ja se zaista osjećam nakon svih ovih divnih vaših izlaganja i ovih dijela koje ste vi iznijeli, stvarno amaterski. I hvala na ovom pozivu, ali ja sam i početnik od ovih svi što ste ovdje naveli. Tako da, novajlija. Ja sam novajlija, tako da ja bi sebe ostavila bez komentara. Nećete niti reći zašto pišete. Morate ili ne morate? Ili ćete složiti. Ja bih jedino rekla da u životu je možda zaista neki nepredviđeni događaj mogu čovjeku izazvati. Nešto što je možda i prikriveno. Tako da ja, evo, u svojoj starijoj dobi možda nešto otkrivam u sebi. Možda nemam ni hrabrosti da to izrazim. Ovo je riječ koju sam ja bila u svojim pripremama zapisala i to štampanim slovima, hrabrost. Obično uz žene ne vežemo riječ hrabrost, a meni se čini da je te hrabrosti strahovito puno, jer je, da bi se uopće živjelo, potrebna hrabrost. Pa je ova hrabrost možda samo ona hrabrost. Smijem li ja biti još i pisac ili smijem li ja objaviti još nešto što se zove književno djelo? Da li je to možda ipak rezervirano za neke druge? Zahvaljujem. Imamo li još nekoga ko će reći zašto piše, možda Azenija? Pišem zato što moram. Najkraće rečeno, to je dar i pokora, pogotovo sad u ovom periodu života. A ovako sam upala na kraj, pa nisam baš u tijeku zbivanja. A to je jedino odgovor na samo moraš, pitanje da moram. Između ostalo. Ali skupa me košta. Skupo, to smo i počuli. Mirjana? Ne znam, ja bih se poslužila citatom Milivoja Solara.
sutra će svi pisati, a neće nas imati ko čita. Još bi odrecitirala jednu pjesmu da me Julija Matanović čuje. Odrecitirala, inače pišem zbog toga što volim pisati dječje pjesme. O djeci, jel? I o ratu, i što se to sve povezalo, pa bih samo odrecitirala jednu kratku. Inače nisam izdala ništa, iako mi je to struka, jer bavim se knjižnim predajem hrvatski. I jednu dječju pjesmicu, kaže, ja bih svoj djeci svijeta umjesto pištolja i raketa slala pjesme, pa neka se druže. Djeco, ratovi ničemu ne služe, samo smrti. Dokle će netko sudbinom da nam vrti? Djeco, sve ruke spletite i u vis dignite i viknite, dosta ratova, dosta čelika, samo su dječje tuta ruke. Hvala. Inače, koliko ja poznajem Mirjanu poeziju, to vam je dječja poezija čista kamuflaža. To Mirjana ozbiljno. Da. I Gordana? Pa, ja sam zapravo počela pisati ponukana prvenstveno vama. Zahvaljujem vama na tome. Druga odgovorna je moja prijateljica Ardenija, koja me je zapravo inspirirala da počnem pisati poeziju uopće. A treći, najvažniji zapravo element je terapijski element. Ja isto zapravo moram. Počelo je sasvim slučajno. Otkrila sam da mi to pomaže i sad jednostavno moram. Sad mi to baš puno pomaže. I zapravo me svaki put preplavi strah da neću više nastaviti. Možemo li neki tvoj engleski haiku? Pa nemam haiku, ali imam je, baš bi voljeli baš engleski. Ne, na našem. Ona je, koliko znam, dobila si u engleske neku nagradu za... Ne, na našem odreći, jer sam tako engleski. Da, znači taj nagrađen. Ali u prijevodu se dođe. Iako je tri reda, ja se moram poslužiti knjigom. Jer ja ne pamtim, nažalost, svoj tekstove već su me bivali napadali, zato da pravi čovjek, pravi pjesnik pamti svoje tekstove, ali ja ne. Zato i pišem i zapisujem. Samo ovo koji malo nekada pronađem. Nije duga. Ali je dugo zavljelo pa. Da. Samo malo, ja se sad ispričavam što ovako mi se traži. E pa sad baš neću kad ste me ovako ponukali. Joj, pa ne znam. Sad baš ne znam. Ja sam nekako sve razučila. Možda nisam Evo vidite, ako objavite, imat ćete numerirane stranice pa ćete se lakše pa smanjiti. Pa da, ali je to sve numerirano, ali kad ja to ništa ne pamtim, to je tako, eto, listam svako malo. Ja zapravo sve ove pjesme su u svoj dnevnik, da. Moj dnevnik koji samo ja mogu čitati, da. Samo malo. A doći će sam tvoj. Da. Evo tu, da, baš tu. E, paza iščekivanja. Mislim da se sjećao zapravo kakvi. A stvarno se sličao. Zato što su dvije verzije u glavi, jedna je na engleskom, druga je na hrvatskom, i nisu nimalo identične. Pa onda nije baš jednostavno se sjeti pravi, ali ide otprilike ovako. Morze ovu abecedu bola, trzaj i grčevi odašilju. Eto, to ste tako govorili čekati. Da. To je to. Evo, mi smo malo opušteno se nasmijali, ali mislim za naše uvažene književne teoretičarke da to je bilo dovoljno ilustrativno da zaokružimo našu temu. Jer gospođa Helena je asistent na Pedagoškom fakultetu u Osijeku na kroatistici
kako sam već ranije rekla, priprema doktorat na ovu temu i mislim da smo joj mi ovdje bili predloženi, ali znate kako, nadamo se da će nekakva rečenica samo biti inflatina. Ja bih molila da zaokružimo teme. Pa, jedan dio je već rekla Ilijana, da smo pokušali, vidjeli smo da se to prvo lice Mine iz književnosti prebacuje i u kritiku, iz kritike se prebacuje i u publiku i u čitatelje. Dakle, dakle svi smo ovjereni jednim prvim licem jednine kada želimo reći ono što zaista stvarno mislimo. Ovo što smo čuli mene je zaista obradovalo samo zbog toga što zaista granica između ovjerene literature, ovjerene književnosti, i ovdje smo je nazvali amaterske književnosti, danas ne postoji više. Jer ja sam spomenula, možda malo prebrzo u svom stilu, da je Irena Vrkljan u Marini ili o biografiji napisala ono što kaže Marina. A Marina kaže, ja ne mogu živjeti bez svoje bilježnice. Sve što ja mislim je u bilježnici i ja moram napisati, jer jedino su riječi one koje me ovjeravaju, koje me prazne i s kojima ja postajem ja. I zbog toga je zaista savršeno kada spontano čujemo ono što smo rekli na početku i nazovimo već ovjerenih autorica, kod autorica koje tek ulaze u književnost, dakle, moram pisati i riječi su te s kojima spoznajem svijet i samu sebe. S njima se razobličujem, oblikujem i postajem stvarno ja. Mislim da je to ono što na kraju možemo reći i mi koji sjedimo ovdje i vi koji ste nas slušali. Riječi su one koje smo vam pokušali dati danas u verbalnom, a vjerujem da ćete danas navečer na svojim nošnim ormarićima pročitati i ono što su naše autorice napisale. Hvala vam. Ja bih završnu riječ dala Ljiljani Matanović zato što je zgusnuta diskurzivnost u književnoj kritici, njezina sila ne manje književno-umjetnički vrijedna od same ove verificirane, kako se kaže, književnosti. Hvala vam lijepo, to ja uvijek volim čuti, da je krhka granica između moje kritike i samog pisanja. Što već smo čuli toliko imena da mi se čini iz prošlosti hrvatske književnosti kao i suvremenosti da možemo se svi složiti da možemo napisati nešto što bi se zvalo povijest književnice žena u hrvatskoj književnosti ili ono što je bi Dunja Dujmić Tetoni naslovila, i meni je žao što nam večeras nije bila tu, kao ljepša polovica književnosti. Ključne riječi koje bismo mogli danas istaknuti bile su ovo iskrenost, upisivanje, potreba, krhkost, gospođa Danica dodala hrabrost, a možemo zaključiti da je intencija, dakle povod za pisanje autobiografije, leži u nekoliko sintagmi. To je progovoriti o osjećajima da bi si pomogla, da zatim ono što bi Slavica rekla, ali večeras nije rekla, da ne bi popustila po šavovima, ili što bi gospođa druga Slavica rekla da su to terapeutske svrhe, što je i gospođa Zenija ponovila, čini mi se. Mene je posebno dotaknulo moje vlastite kože njezine dvije riječi, što ja vjerojatno licemjerno kao osoba direktno iz struke nisam rekla, a to su riječi dar plus pokora. Voljela bih ih poslije pitati što to znači da je previše i skupo košta, jer ja kada branim svoju bilješku opisu uvijek volim reći da je branim zbog toga što sam je skupo platila. Premda to večeras u uvodnom dijelu sama nisam priznala. Onaj čitatelj za kojeg je ta autobiografska proza najčešće pisana jesmo svi mi, što je Biljana najbolje pokazala, ali on je najčešće direktno prozvan. On je u prozi do gospođe Vrkljan, to je njezina unuka, kod Slavice ona je govorila izravno, ali u tekstu implicit, to su njezina djeca, njezini bližnji kojima je htjela nešto reći, ali nije rekla u životu, pa je rekla u, na primjer, priči Bako moja. Kod mene same to je mojima bližnjima u prvoj knjizi kojima sam htjela reći ja vas jako volim, a vi ste bili ovaki. Ili u drugoj knjizi nekom muškarcu koji u jednom određenom trenutku nije imao dovoljno hrabrosti. O svemu se može reći da su ti tekstovi u stvari njihovi, naši, da u jednom trenutku u stvari nisu ničiji, kao što bi teoretičari autobiografije rekli, ali nisu ničiji. Zašto? Nisu ničiji da bi upravo u jednom trenutku postali svači. Dakle, svi u nas koji se u te tekstove upisujemo. Danas je bilo riječi i o prozi, ali bilo je riječi i o poeziji. Vi ste govorili poeziju, mi smo ovdje prozu i Slavica govorila poeziju. Dakako da tu autobiografsku poeziju kao termin još nismo uveli. Ali što smo time potvrdili? Potvrdili smo
da je Nehajev, Milutin Cihla Nehajev, u pravu kad kaže u svakom književnom dijelu, neovisno je li to povijest književnosti, je li književna kritika, je li proza, dramski tekst, leži negdje fotografija pisca. Dakle, mi ne moramo govoriti direktno o vlastitom životu, ali govorimo o emocijama koje su taj tekst ispisivale. I večeras smo mi ovdje, žene, pokazale da nisu u pravu nikada hrvatski pisci kada kažu da ne pišu iz života. Mi, za razliku od njih, možda je to jedno mjesto razlike, priznajemo da pišemo iz života, a oni vjerojatno taj život koji su u tekstu pisali taje pred nekim određenim očima. Rečeno je puno puta, život piše romane, naš život je vrijedan priče, ali treba to nastaviti i dodati, ali jedino se meni čini da tu temu treba zaslužiti. E sad, zasluživanje teme, da bi se tema prenijela u knjiženi tekst, se događa na različite načine, ali nažalost mi smo ovdje se ujedinili u jednom riječi, a to je nekakva riječ gorčina. Iz gorčina ide lijepa poruka, ali gorčina kao nekako potencijalno polazno mjesto svega. I ono što ću ja uvoljeti još večeras upamtiti, a to je što je gospođa Marija rekla, nema žena starijih dobi. U jednom trenutku sjetila sam se jednog krasnog dokumentarca o Vesni Parun, kada je sugovornik Tomislav Perica, inače redatelj tog dokumentarca, upitao kako vi u starijoj dobi gledate sada na svoju pjesmu Ti koji imaš ruke nevinije od mojih. Ona je prekinula snimanje i rekla nema žena starije dobi. Razmislite o tome, žene mogu biti samo zrele onda kada vi mislite da su jako stare. Dakle, i da se vratimo na početak, da priča bude zaokružena, ja se ponovo vraćam uvodnim riječima naših organizatora danas. Rečeno je koji je to onda spol. Da li je žena, da li je muškarac? Ja bih odgovorila na to citirajući Juliju Kristevu. Prozu, poeziju, dramu ne pišu ni žene ni muškarci. Poeziju, dobru prozu, dobru dramu pišu jednostavno anđeli. Mi ovdje imamo različite godine, ali i odmah se ponovo vraćam na početak, mogu reći u svoje ime, ali da se vi svi složite, mi smo žene koje još uvijek pišemo ljubavna pisma. Dakle, ako pišemo ljubavna pisma, imamo tu potrebu, vjerojatno pišemo još ono čime smo se večeras pred vam predstavili. Ovo sve će imati smisla ako naše budete knjige čitali ili i još više ako te knjige budu poticaj da, poput Biljane koja nam je to obećala, krenete u pisanje vlastite priče, priče o vlastitom životu, jer svi životi vrijedni su priče i bilo bi to dobro da time završimo. Hvala vam lijepo. Ja mislim da bismo ovim mogli završiti, jedino ako vi nećete se micati, mi ćemo morati nastaviti. Hvala svima što ste došli, jer zajedno nam je zaista bilo veoma lijepo. Imali smo jednu prekrasnu večer, zahvaljujemo našim gospođama, gošćama, neamaterima i naučila sam da se granica nema. Izbrisali smo, dakle, imali smo ovdje i naše domaće pjesnikinje iz našeg kulta latinske i imali smo već književnike koje imaju za sebe po nekoliko, najmanje jedno ili nekoliko djela. Zahvaljujem svima. Gdje? Kaži ti jednu noću. Dobro, kada je noću, ja što idete. Dobro, prije. Ina, ja ne. Ali samo malo nešto. Ja bi u onome gdje. I stavljamo. Ne, nešto. Treba dobiti. Hvala.